Soundset Danas, 17:30. Ovo nije literarna grupa i ovdje ne treba pričati o cvijeću i o proljeću. Teška vremena zahtijevaju i teške mjere. U čeliji ovoj ja nisam bez nade, uskoro će ovdje biti netko iz vlade. Smiješno vam je. Da dok se vi smijete, građani Hrvatske piju sedative i antidepresive. Puno je tu filozofskih pitanja. Kako da znam na čemu sam, ali ne mogu razabrati na čemu si ti. A samo jedna emisija. Soundset Danas, 17:30. Vlada i sindikati bez dogovora, saga se nastavlja u srijedu. Dobar dan, Bačić. Na suđenju za Fimi Mediju, novac sam odnio DORH-u. Državna revizija aktualizirala krizno stanje u Požeško-slavonskoj županiji. Hajduku ostaje suspenzija dok ne isplati dugovanja Šibeniku. Soundset Danas. Ni nakon treće runde pregovora vlade i sindikata javnih službi nema dogovora o izmjenama temeljnog kolektivnog ugovora. Sljedeći sastanak održat će se u srijedu. Vlada ipak danas sindikatima predstavila svoj ublaženi stav po pitanju smanjenja koeficijenata za minuli rad. Ministar Mirando Mrsić. U pokušaju približavanja stajališta vlada je predložila da se primjena članka 1 koji govori o tome da će se smanjiti dodatak na godinu dana radnog staža sa 0,5 na 0,3 ograničili sa 31.12.2012. dakle do kraja ove godine, a vlada ostaje pri svom ranijem prijedlogu za ostale članke kad govorimo o božićnicama, regresu. Koeficijent za minuli rad vratio bi se na staro početkom 2013. Sindikati nemaju jedinstveni stav po tom pitanju. Spomenka Beršek iz Sindikata zdravstva i socijalne skrbi kaže da oni na to ne pristaju. Branimir Mihalinec ispred Sindikata zaposlenih u srednjim školama pak kaže da treba pričekati srijedu i ishod nove runde razgovora. Ne znači da će u srijedu biti konačno rješenje zadovoljavajuće za obje strane, ali kao ozbiljni socijalni partneri u tako ozbiljnom trenutku nismo željeli odmah lomiti preko koljena, nego dati se vremena jedni i drugi da dođemo do možda jednog optimalnog rješenja, a možda i do rješenja da se ne možemo dogovoriti. Sindikati su složni oko toga da im se sve ono uzeto kada okolnosti u državi budu bolje vrati. S time se slažu i u vladi te ističu da će se prava vratiti kada BDP bude rastao iznad 1%. Vlada smanjenjem koeficijenata za minuli rad i ukidanjem božićnica za ovu godinu planira uštediti oko 850 milijuna kuna. Soundset Danas. Ivo Sanadi. Na suđenju u slučaju Fimi Medija na klupu za svjedoke sjeo je bivši tajnik HDZ-a Branko Bačić. Potvrdio je dosadašnje navode o dužnostima predsjedništva stranke po kojima ono nije vodilo materijalno-financijsko poslovanje HDZ-a u vrijeme dok je na njegovom čelu bio Ivo Sanader. To znači da na sjednicama predsjedništva u to vrijeme nismo raspravljali niti o bitnim financijskim dokumentima koji inače jesu u nadležnosti predsjedništva Hrvatske demokratske zajednice. Kad je došao na mjesto glavnog tajnika, kaže da ga je zatekla neobična financijska situacija. Pa ja sam na početku svog mandata primijetio i da postoji dio sredstava koji nisu evidentirani tada bili na žiraču. Osim toga, Bačić je potvrdio kako je DORH-u u listopadu 2010. predao novac iz stranačkog crnog fonda u iznosu od 2 milijuna kuna i 300 tisuća eura. Riječ je o novcu koji mu je, kako kaže, predao bivši rizničar stranke Mladen Barišić, a o samom porijeklu novca istaknuo je. Pa gospodin Barišić je na tom sastanku, našem zajedničkom sastanku, rekao da su ta sredstva prikupljena od donatora. I s obzirom da je neposredno prije toga još važio zakon o financiranju političkih stranaka prema kojemu su takve donacije mogle se donirati političkim strankama, za nas je taj novac u tom dijelu bio nesporan i mi smo ga tako i tretirali. Tijekom suđenja prisjetio se i zanimljivosti sa sastanka užeg vodstva stranke krajem listopada na kojem se Sanader zalagao da se stranka više angažira oko zaštite pojedinih stranačkih dužnosnika koji su, barem kako je to tada u javnosti pisalo, bili zahvaćeni tom aferom. Misleći pritom na afere oko HEP-a i Podravke. Nastavak suđenja predviđen je za sutra kada će na klupu u svojstvu svjedoka sjesti Jadranka Kosor. Soundset Danas. Na
dnevnom redu današnje sjednice Županijske skupštine našlo se izvješće o obavljenoj državnoj reviziji Požeško-slavonske županije za prošlu godinu. Njime je ponovno aktualizirano teško stanje nastalo zbog dubioza i kreditnih zaduženja u visini od gotovo 100 milijuna kuna. Zbog tako velikog zaduženja, utvrdila je državna revizija, županija nije bilo u mogućnosti izvršiti povrat novca prema Ministarstvu poljoprivrede. Otklonjene nisu niti druge ranije utvrđene nepravilnosti. Prihvaćajući nalaz revizije, klub vijećnika SDP-a ujedno je zatražio da državna revizija podnese kaznenu prijavu protiv odgovornih u županiji ili će u protivnom to učiniti sami. Ono što posebno smeta vijećnike SDP-a, rekao je predsjednik kluba Vicko Njavro, je činjenica da županija nema novca, dok se s druge strane oni baš i ne štede. Maksimalna plaća za gospodina župana za 2011. godinu mogla je iznositi 285.000 kuna. To je da smo maksimalna županija po veličini, tako i po prihodima. Pazite, ali uzeto si je pravo, da li zastavljena na zakonu ili ne, ja ovoga časa ni ne želim o tom komentirati, isplaćeno je 339.000 kuna. Prema tome, mi možemo, ako ovako budemo radili, dijelili to šakom i kako, ma nećemo nikada imati. Na teško stanje u Požeško-slavonskoj županiji na sjednici su upozorili drugi vijećnici tvrdeći kako se ona nalazi u bezizlaznoj situaciji. Mi smo županija koja treba mol Boga ići u crkvu, pali svijeću da ne bude decentralizacije. Jer mi nećemo moći ni ove normalne školstvo, zdravstvo što sad funkcionira na nekakvi, uzmimo, normalan način, neće se moći ništa napraviti. Mišljenje je to vijećnika Nikole Brekala koji drži kako je najbolje da županija ode u stečaj jer je to mnogo bolje rješenje od stanja u kojem se trenutno nalazi. Soundset Danas. Obećanje, obećanje, ludom radovanje. Dioki odlazi u stečaj, ali se pritom izdvaja djelatnost Dine, potvrdio je sinoć ministar gospodarstva Radimir Čačić. No samo dan ranije ministar financija Slavko Linić izjavio je da će i Dina i Dioki morati u stečaj, jer ni nakon 7 mjeseci pregovaranja nisu uspjeli pronaći ni jednog investitora koji bi uložio 15 milijuna eura u pokretanje proizvodnje. Bez 6 plaća u ovoj godini, plaćom za prosinac u prošlo još ponekim prijašnjim zaostacima, radnici Dine napokon su dočekali jednu dobru vijest. Predsjednik sindikata Naim Bulat. To je pozitivna vijest za Dinu, a mi u Dini možemo samo ponoviti i potvrditi da Dina nikad nije trebala stati, nikad nije smjela stati, jer za 3 dana rada Dina zaradi plaće za sve zaposlenike Dine. A to je podatak kojim se malo koje poduzeće u Hrvatskoj može pohvaliti. Ne zaboravimo, nastavlja Bulat, upravo je ova vlada najavljivala kako će neisplata plaća postati kazneno djelo. A od kad je ova vlast na snazi, mi nemamo plaće. Što je najgore, naši ljudi i zaposlenici Dine žive u Primorsko-goranskoj županiji, pa mi smo dali potporu toj vlasti. Zar nije sramota da nas mate upravo oni kojima smo dali glas? No, bez obzira kome dali glas, radnici još uvijek čekaju na teško zarađeni novac. Ta priča još nije završena, ta priča je opet ako i do kada, ne znamo. Stvarno ne znamo, radnici su očajni, računi su im blokirani, moraju njih odlaziti sad na banku, tražiti razno razne te upitnike, ispunjavaju obrasce vezane uz svoju nelikvidnost, jer ti računi će se gasiti. A gašenje računa, nažalost, nije jedini problem. Neki bi se od zaposlenih u Dina Petrokemiji uskoro mogli naći i na ulici, i to zbog nemogućnosti plaćanja rata stambenih kredita, poručuje Bulat. Kad se obitelj nađe na cesti u jednoj državi koja proklamira svojim ustavom kroz članak 1 da je socijalna, onda tu sve pada u vodu. Svaka država na svijetu, na planeti Zemlji, nema svrhe ako nije socijalna. Uskoro će se pokazati koliko je socijalnog u socijaldemokratima. Jesu li prava radnika i u 2012. godini još uvijek pri dnu ljestvice prioriteta. Soundset Danas. Stop the press. Tiskara Vjesnik ipak neće u stečaj, već u privatizaciju, potvrdio je prvi potpredsjednik vlade Radimir Čačić. Postoji forma. Obavio sam razgovor sa jednim vrlo uglednim, izuzetno uglednim, sad ne navodim ime, čuće se, stranim investitorom. Obavio sam razgovore sa jednom uglednom našom poslovnom grupacijom. Zainteresirani su da formu stečaja izbjegnemo. Dakle, sama po sebi ona mora ići u stečaj, ona ne može opstati. Ne možemo je staviti na teret ni pošti, ni narodnim novinama, niko ne može nositi taj teret desetina miliona gubitka. Sam posao Tiska izdvojit će se u novu tvrtku, a u sljedeća 3 tjedna prostor Tiskare za 1 će se kunu iznajmiti novoj pravnoj osobi, i to na 3 godine. S druge strane, radnici Tiskare su nezadovoljni jer već 3 mjeseca nisu dobili plaće. Stoga će pokrenuti referendum o štrajku. Predsjednik sindikata grafičara Stjepan Kolarić. Tek danas idemo na referendum da pitamo ljude, članove sindikata, da li žele određenim institutima industrijske akcije se izboriti za svoje plaće
znače i za definitivno promijenjeni status tiskare. Novine će i dalje izlaziti do onog trenutka kada mi legalno organiziramo štrajk. Soundset Danas. U nastavku suđenja Tomislavu Horvatinčiću, optuženom za izazivanje pomorske nesreće u kojoj je poginulo dvoje Talijana, Općinski sud u Šibeniku saslušao je samo jednog od petero pozvanih svjedoka. Boško Bolanča, mornar koji se jedini odazvao pozivu suda, prisjetio se kako je u trenutku nesreće sjedio u Marini Kremik gdje radi kao mornar. Tada je vidio da brod lučke kapetanije prebrzo juri. Od ostalih je mornara čuo da jedan brod tone, te mu treba ići u pomoć, a sin vlasnika tvrtke za koju radi kazao je kako izgleda da ima i mrtvih. Rekao je da je kad su stigli do otočića Maslinovik vidio plavi gliser, ali da na njemu nije bilo nikoga, te da na gliseru u trenutku kada su do njega stigli nisu radili motori. Uz to posvjedočio je da je na brodu to vrijeme u pratnji policije došla Anica Dilber Đerđe, koja je tražila neke dokumente. Sljedeća su ročišta zakazana za 29. kolovoza te 4. i 5. rujna. Obalna straža dobila je suglasnost posade da se jedrilica Maria Drink, nepoznate zastave pripadnosti, otegli u luku Gruž. Tijekom pregovora posada je potvrdila da sada imaju dovoljno hrane i vode, te da su dobiveni lijekovi popravili zdravstveno stanje 7 članova posade jedrilice. Kako navode iz Ministarstva obrane, na državnoj granici Republike Hrvatske dočekat će ih brod pomorske policije MUPA, koji će osiguravati jedrilicu do uplovljavanja u luku Gruž, gdje će imigranti biti predani nadležnim službama. Podsjetimo, na jedrilici se nalazi 65 imigranata iz Somalije, Egipta, Sirije i Afganistana, a prema dostupnim informacijama brod je isplovio iz Grčke, dok mu je cilj bila obala Italije. U trgovačkom centru Park Shop u Imotskom nešto prije 11 sati izbio je veliki požar. Prema neslužbenim informacijama, požar je izbio na krovu trgovačkog centra gdje se izvode sanacijski radovi, a prilikom postavljanja katranske izolacije uz pomoć plamenika. Iz trgovačkog centra evakuirano je oko 200 osoba. Neslužbeno se doznaje kako je jedna teže ozlijeđena, ali izvan životne opasnosti, dok je 9 ljudi pretrpjelo lakše ozljede. 3 osobe su zbog udisanja dima medicinski zbrinute. Prema riječima doktora Joška Marasa iz Nastavnog zavoda za javno zdravstvo u Imotskom, dim je po svemu sudeći otrovan i ne smije ga se udisati. Stoga, ako građani dođu u izravan kontakt s dimom, trebaju se hitno skloniti s tog mjesta, a svoje domove hermetički zatvoriti. Soundset Danas. Kako bi smanjili broj od preko 6000 nezaposlenih na području Požeško-slavonske županije, u područnoj službi Zavoda za zapošljavanje i ove godine poseban značaj daju provedbi mjera usmjerenih ka obrazovnim aktivnostima i prekvalifikaciji. Do kraja prošle godine tom je mjerom obuhvaćeno 169 nezaposlenih osoba. Ove bi godine taj broj mogao biti i veći. Naime, mnogi žele zanimanje stečeno prijašnjim obrazovanjem zamijeniti nekim drugim za kojim je veća potražnja na tržištu rada, kaže voditeljica Požeškog odsjeka za mjere aktivnog zapošljavanja Silvija Vlahov-Petrović. U ovom trenutku je 12 osoba uključeno u prekvalifikaciju za vozača motornog vozila, zidara i tesara, te 18 osoba osposobljeno za pomoćne kuhare i sobarice koje su sad spremne za rad u sezoni. Jedna od traženih mjera među nezaposlenima, posebice mlađim osobama, je stručno osposobljavanje za rad bez zasnivanja radnog odnosa, u koji je trenutno uključeno 66 osoba s područja Požeštine. Soundset Danas. Sport. Trgovački sud u Zagrebu odbio je žalbu Hajduka i potvrdio suspenziju sve dok Šibeniku ne isplate dug od 4,5 milijuna kuna. Dug je vezan uz transfer Ante Rukavine sa Šubićevca na Poljud. Dok ne podmire dug, Bili ne mogu igrati prijateljske i službene utakmice. Španjolska još uvijek slavi novi evropski naslov kojim je jedna od najboljih reprezentacija svih vremena učinila gotovo nemoguće. Spojila 2 evropska i 1 svjetski naslov. Gracias tri campeones vrišti s naslovnica vodećih tiskovina na Pirinejima. S druge pak strane, Italija tuguje. Izbornik Cesare Prandelli, koji je preporodio Azure, nije imao rješenje za nadahnutu i ono još važnije, odmorniju Španjolsku. Dodajmo ovome da je UEFA za najboljeg igrača turnira odabrala Andresa Iniestu, a u najboljoj momčadi koju čine 23 igrača nalazi se čak 10 Španjolaca. Nema niti jednog Hrvata. Pa ni manže. A u Wimbledonu je u tijeku meč osmine finala između Škota Mareja i jedinog našeg preostalog tenisača Marina Čilića. Mare je prvi set dobio sa 7-5, u tijeku je drugi set u kojem svaki tenisač za sada drži svoj servis. Soundset Danas. Emi
emisiju realizirao Teo Tvrdić. Vodili Martina Fruk-Bartol i Korneli Hećimović. Novinari Marko Štefelić, Franka Brajnović, Sanja Pok, Verica Rebrina, Barbara Contestabo i Josipa Tonković. Uredio Bruno Perić. Direktorica programskih sadržaja Mirela Pejaković. A snimku emisije poslušajte na podcastu našeg weba www.soundset.hr. Soundset Danas. Vrijeme. Iako nas i sutra očekuje sunčano vrijeme u kopnenom području i na dijelu sjevernog Jadrana, moguće je umjerena na oblaka. U poslijepodnevnim i večernjim satima moglo bi biti lokalnih pljuskova i grmljavina. Najvjerojatnija mjesta za osvježenje od vrućine očekuju vas u Gorskom kotaru, Lici, te ponegdje u Istri i sjeverozapadnom području. Jutarnja temperatura između 18 i 23, na Jadranu 22 do 27, najviša dnevna do 35, u Slavoniji unutrašnjosti Dalmacije do 38 stupnjeva. Soundset Danas. Prometni info. Prometni info donosi vam HP Express. Za najbržu dostavu nazovi 0800 202 202. HP Express. S voljom i na vrijeme. Normaliziran je promet na zagrebačkoj obilaznici A3 Bregana Lipovac između čvorova Lučko i Buzin, pa sada u smjeru istoka promet teče nesmetano. Na autocesti A6 Rijeka Zagreb ponovno je zatvoren izlaz Oštrovica prema Crikvenici otoku Krku, pa se koriste izlazi Vrata, Delnice i Kikovica u smjeru Zagreba. Na čvoru Oštrovica promet teče nesmetano. Na autocesti A2 Zagreb Macelj u zoni čvora Zaprešić zatvoreni su pretjecajni traci. Sretan put. Slušali ste Soundset Danas. Soundset Danas.